Neće, šalim se. Dame i gospodo, dragi prijatelji, iznimna je čast predstaviti osim naše Anate i moje malenkosti u studiju dva sjajna gosta. Nogomet za početak, uvijek interesantan. Tomislav Rukavina od reprezentacije Hajduka, Dinamo Osijeka, mlade reprezentacije, izbornik. Drago mi da si tu s nama ponovno, komentator. Tomo, dobrodošao u emisiju. Hvala na pozivu i pozdrav gledateljima. I naravno, poznato lice, sad već možemo reći, je li tako? Poznato lice. Dalmatinska Zagora, ja bih rekao po fizionomiji glave. Novinar Večernjeg lista Željko Janković, čovjek koji apsolutno relevantno može reći ono o čemu ćemo mi pričati. A to je Hrvatska nogometna liga i ja bih rekao, zaista, slažete li se s tim, nikad interesantnija. Tomo? Da, naravno, nije to samo moje mišljenje. Mislim da cjelokupna sportska javnost koja voli nogomet prati sa velikim zanimanjem ovo prvenstvo. 4 momčadi su praktički ravnopravne u borbi za naslov prvaka. Dugo nismo imali takvu situaciju, dugo nismo imali Hajduk koji se probudio, koji je konkurentan u ovom trenutku za prvo mjesto. Znamo šta to znači s aspekta gledatelja, zanimanja za nogomet u Dalmaciji pa i šire i jedva čekamo da se to još više zahuta. Željko, ja bih rekao negdje na početku ove programske sezone ti si prilično bio prorok kad si rekao da Hajduk može izdržati taj tempo, da može izdržati taj neki pritisak rezultata ili ganjanja rezultata. Dapače, Jako Bušić ubacio još višu brzinu kad su pojačanja u pitanju. Da, očito. Čini mi se da su mudro, strateški zajahali taj val nekog posebne emocije kad je Hajduk u pitanju. Dakle, to je potpuno jasno koliko je to jak adut kad govorimo o Hajduku, a očito su i složili tu neku financijsku koncepciju. Doveli su, ne znam, ove sezone 15 igrača. Najsvježiji je Kalinić. Dakle, pričalo se kao da je to da će biti teško, da će biti neizvedivo. U jednom trenutku su čak se stvorila nekakva projekcija kako je neće biti ništa od posla. Međutim, ekipa s Jako Bušićem i Nikoličusom očito su to napravili na sjajan način. Dolazak Nikole Kalinića je zapravo nevjerojatna stvar i ne sjećam se, u novijoj povijesti Hajduka bih izdvojio kada je ta nekakva euforija i erupcija emocija bila na ovoj razini. To je vjerojatno Hajduk u Ligi prvaka, dolazak Nike Krančara. Bila je i Europska liga sa Ivrišića, nije ono vrijeme, Špace, Pirije. Je, a da li dobro, Hajdukova posebna emocija i sad su utakmica gdje na juniorsku ligu, ovu Ligu prvaka dođe 10.000 ljudi. Ma ne, dakle, to je nešto što... To je nešto što je jedinstveno u svijetu. Sad, o tom jedinstvenom svijetu hoću baš čuti Tomu. Tomo, igrao si iza Dinamo, Osijek, Hajduk. Nosiš tu neslavnu lentu zadnjeg osvajača naslova prvaka s Hajdukom. Jasno mi je da se lako zapali, ali igra se juniorska liga prvaka, dođe 8, 9, 10 tisuća ljudi. Slaven Belupov, da je mogao biti rasprodan, vjerojatno bi bio rasprodan stadion. Da, ja sam imao sreću da sam zadnje dvije sezone moje karijere igrao u Hajduku i te dvije sezone smo bili prvaci. I zaista je nevjerovatno lijepo biti igrač Hajduka u tim trenucima. Kad ide dobro, kad je sve pozitivno, kad idu rezultati, vi se osjećate kao kralji. Zaista cijela ta Dalmacija, i opet govorim ne samo Dalmacija i šire, jednostavno svi dišu za taj klub. Vidjeli smo i sad u trenucima kad im nije išlo dobro, kad su bili u problemima, rezultatski nisu bili niti blizu osvajanja nekakvog prvog mjesta ili nekakvog značajnog rezultata, oni su imali još veću podršku i jednostavno teško je opisati, teško je objasniti tu nekakvu emociju koju ljudi gaje prema Hajduku. Jučer smo bili, prekjučer u stvari smo bili sa mladom, odnosno u 17 reprezentaciju gdje sam ja izbornik, pa jedan od suradnika je Neno Pralija,
dečko koji je bio dva puta Hajdučko srce, ne moram uopće ga predstavljati koliko je i šta je napravio u Hajduku. I onda smo pričali o tim pjesmama Hajduka i onda smo došli do zaključka i negdje smo pročitali podatak da je to klub sa najviše pjesama o sebi, o klubu. Znači, nevjerovatna ljubav između navijača i Hajduka. I još mi je jedna stvar vrlo znakovita bila i simpatična. Kad je igrala juniorska ekipa Hajduka, sve one pjesme koje smo čuli na stadionu, to su bile pjesme 90-ih godina. Znači, old school. Znaš. Jer danas se nove generacije navijača imaju neke svoje stilove, neke svoje ritmove i tako dalje, ali ono baš se sjelo, osjetio se taj dašak 90-ih godina kad u Hajduku stvari je bio jak i moćan. Željko, puna usta s Nikoličiju, sa puna usta Jakobušića, spasio od spominjuga i uspoređuju ga sa Titom Kiriginom, znači neponovljivim predsjednikom Hajduka. Možemo li to pripisati euforiji ili s obzirom da još uvijek Hajduk je tu gdje jest bez trofeja, može li to biti opasnost, prevelika euforija već sada? Jer još uvijek još nisu ruke stavljene na nijedan trofej. Jasno. Ma mislim, događalo se to dosta puta u povijesti. Dakle, a i kad pričamo o toj energiji, to je opće poznato. Kako je to rekao, kad ide dobro, onda si kralj, a onda, ne znam, kao što je njima bilo... Onda ti kopaju grobove. Kao što je njima bilo mjesec dana nakon osvojenog naslova, ispadane od Shelburna i kopanje grobova. Ali, sigurno, ovo je definitivno jedan poseban pomak, ne samo za Hajduk, nego... Čime je izazvan? Očito, poslovnim ambicijama, potrebama... Dakle, znaš za što to govorim? Težnji da se... Rekao si 15 igrača, je li tako? Da. To je, većinom su to dosta iskusni igrači, složit ćete se sa mnom. I ja bih rekao, to je vabank. Ja sad sam bacio kocku, jel da? Ma je, ali daleko je to još od... Moramo vidjeti kako će taj sustav funkcionirati. Ne, ja kažem, znači, govorim u ime Nikoličiusa, pitam. Dakle, njihovi potezi, Tomo, slobodno se uključi, i predsjednika Jakobušića, znaš, ono, nije bilo ono, sad ćemo mi dovesti 10 igrača, 3-4 mlada iz Šibenika, Sinja, Makarske, Slavonije, pa ćemo još 6 iskusni, nego baš idemo svoj naslov prvaka. Jel to? Ma idemo, naravno da idemo, ali kažem, treba vidjeti kako će ta kompozicija funkcionirati. To još nije, ništa to nije sigurno. Razumijete, imate naravno posebno tu euforiju koja će uvijek postojati, ali koja može biti i uteg. Pa jednostavno 15 godina je previše za bez trofeja za jedan klub kao što je Hajduk, za klub takve tradicije i značaja u hrvatskom nogometu. Tim više što imaju takvu armiju navijača iza sebe. I jednostavno ta velika ljubav prema klubu su nagnali u ovom trenutku vodeće ljude Hajduka, znači gospodina Jakobušića i sportskog direktora, da naprave upravo ovo što ste vi rekli. Išli su vjerovatno na sve ili ništa. Vi kad malo pogledate njihovu ekipu, njihove poteze koje su vukli u smislu osnaživanja ekipe, to su sve jako, jako dobri i kvalitetni igrači, međutim svi su oni u određenim godinama. Jedan naslov prvaka ne znači ništa. Vi morate imati kontinuitet da bi klub dobio na značenju u Europi, da bi dobio mogućnost ostvarivanja velikih transfera, da bi bio konkurentan kroz nekakve grupne faze Europa lige, da ne kažem lige prvaka. Za to sve treba vremena. Pitanje je, ok, naravno, prvo treba osvojiti prvenstvo Hrvatske. I oni su dali sve za taj cilj. Nisam siguran da će im se ostvariti u prvoj godini, jer još uvijek Dinamo ima, ako ništa drugo, a ono najmanju ruku, isto kvalitetnu momčad kao i Hajduk, ima na kraju krajeva i bodovnu prednost koja nije zanemariva u ovome trenutku i neće im biti lako. Financijski izdaci, ja ne mogu o tome pričati, ali ono što čujemo i što pretpostavljamo, ti igrači koji su došli u Hajduk jako puno koštaju, vjerovatno ljudi koji vode klub imaju nekakvu financijsku konstrukciju zatvorenu, međutim nisam siguran koliko je ona dobra dugoročno i koliko će donijeti
kvalitetnih stvari. Vidimo, i sami ste rekli, puno igrača na posudbi, puno starijih igrača, od mlađih igrača znači koji su dobri za prodaju, koji mogu donijeti klubu nekakav novac od kojeg će se klub poslije živjeti. Tu je samo u ovom trenutku Bijuk Ljubičić, pogotovo Bijuk, ali vidimo da nije u onome ritmu kakav je bio na početku. I jednostavno su zaigrali i bacili sve na kartu rezultata. Često će gledatelji koji ne baštene isti način razmišljanja poput našeg, kazati opet onaj Breko nešto sada tu priča i opet on ima nešto svoje, pa apsolutno možemo, ako ste navijač Dinama, početi emisiju Dinamo će biti prvak, ako ste navijač Osijeka, Osijek će biti prvak, ili Rijeka ili Hajduk, kako je to puno lakše. Želja nije destabilizirati nikoga, nego jednostavno razmišljati i promišljati što sutra. Jer Dinamo ima kontinuitet, Osijek ima neku težinu u tom Bjelici, svi se lovimo njega kao Mesije koji zna kud treba odvesti ekipu. Rijeka je neopterećena, Rijeka je stabilna, govorimo o rezultatski i tako dalje, pa ima već i za sebe taj osjećaj kako u novije vrijeme osvojiti naslov prvaka, uzeti kup što je Hajduk davno, davno zaboravio. Kako je tvoje mišljenje, Željko? Nisi mi baš bio jasan i određen po pitanju je li ovo planski napravljeno ili jednostavno po tebi Jakobušić i Nikoličiju su rekli idemo na sve ili ništa. Titula pod prvaka pod mus. Ili? Pa, titula prvaka pod mus, ko vam to garantira? Ne garantira vam niko. Oni su doveli su Nikolicinu kvalitetnih igrača, međutim mora se stvoriti nekakva energija. Postoje puno subjektivnih stvari koji će vjerojatno odlučivati. Međutim, ključna stvar, ako gledamo u perspektivi, je da je se ovakvim potezima raste imidž našeg nogometa, našeg klubskog nogometa. Apsolutno. Dakle, kada vi na međunarodnoj razini pričate o tome da je došao Kalinić, da se priča o dolasku Perišića, dakle, mi smo već profitirali. Pa pogledajte, u zadnjih godinu dana tržišna vrijednost Hajdukove momčadi je udvostručena. Dakle, to su te stvari o kojima treba razmišljati. Hajduk se treba okrenuti stvaranju financijskog imidža. Dakle, ono to što je Tomo rekao, dakle, mora se, nije lako stvoriti momčad koja će odmah biti u stanju pobjeđivati. To je proces koji se stvara. I druga stvar koja je jako važna je ta da se Hajduk mora okrenuti svojim mladim igračima. A ti su ti mladi igrači? Pričao sam prije neki dan s jednim svojim prijateljem koji je dosta upućen u tu priču i onda mi je on onako malo kritički kazao o toj školi Hajduka u kojoj su, kaže, treneri okrenuti stvaranju igre i misle o sebi, a ne stvaranju igrača. Dakle, ta nekakva paradigma koja je, ono, čini mi se, prisutna sve ove godine. Čekaj, stvaranju igre, ne igrača? Tako je, stvaranju igre. Dakle, stvaraš igru, a ne stvaraš igrače. To nije dobro. Pa očito da nije dobro, da. Čekaj, malo si klimno uglavnom, tržišta vrijednost je li porasla igračima Hajduka? Pa teško reći da li je porasla. Stalno se držimo svi tog transfer markta i on je nekakva referentna točka po kojoj mi dajemo ocjenu da li je nešto naraslo ili nije. Međutim, to je apsolutno, po meni, nema nikakvu vrijednost. Tržišna vrijednost igrača, da li je pod jednim igračima u svakom slučaju je, međutim igračima koji su u nekakvom zenitu karijere ili su stariji igrači koji su na posudbama, pa ne bih baš rekao da im je nešto posebno narasla tržišna vrijednost. Naravno da cijelu priču koju Hajduk radi, cijelu euforiju, mora imati pokriće i u medijima, mora imati jednu lijepu sliku i to se stvara. Svjetski novinari tu su prvaci svijeta, tu nije uopće, nema dvojbe da se stvori jedna kritična pozitivna energija. Nego mene nešto drugo zanima, kako komentirate dolazak Nikole Kalinića pod, ako je istina, da odrekao se jedno određeno financijskog dijela kolača, praktički ne znam je li istina, imate li kakve informacije, igra za utakmicu, za gol, za trofej? A to nema, to možemo samo špekulirati. Dakle, ja sam isto čuo da je došao praktički besplatno, igra za plaću, da će se nakon ljeta sjest za stol i govoriti o konkretnim ciframa. To ne znam, to možemo samo špekulirati. Ali sigurno je da opet se vraćamo na tu emociju koja mu je
koja je u ovoj priči najvjerojatnije bila presudna. Dakle, dolazak u Split, može li ona, tretman božanstva. Okay. Jel tu može onda stati u istu rečenicu i potencijalno dolazak Perišića? Oni igraju na tu kartu i Perišić je nekoliko puta spominjao da se želi vratiti. Međutim, čovjek kojem isteče ugovor sad na ljeto, koji igra u životnoj formi već u nekoliko sezona, jedan od naših najboljih igrača. Ja sam čuo neku isto kuluarsku priču kako je nekakav načelni dogovor da bi on došao ako ne bi dobio zadovoljavajuću ponudu koja bi bila negdje oko 2 milijuna eura neto godišnje plaće. Mislim da on to lakoćom može dobiti da igraš takvog statusa koji je zadnjih nekoliko godina ponajbolji igrač hrvatske reprezentacije, igra u životnoj formi, u fizičkom je fenomenalnom stanju. Koliko čujem, isto tako njegova želja je Engleska. On bi se želio okušati u premiershipu, a mislim da većina, ako ne i svi engleski klubovi, ne znam, plaću 3, 4, 5 milijuna eura igraču bez oštete mogu dati bez ikakvih problema. Ispada na kraju, ako me nekako dojam ne vara, Tomo, Dinamo i Hajduk. Hajduk i Dinamo su trenutno sad, onako, opet ćemo kazati to tržišno, pizaju najkonkretnije. Gdje je tu Osijek i Rijeka? Ako ništa drugo, rezultatski su tu negdje. Po meni, možda ću biti malo nepravedan prema Rijeci, mislim da je Osijek za korak ispred, da je snažnija momčad, mislim da ima i bolju financijsku situaciju i mislim da će oni biti puno veći protivnici i Dinamo i Hajduku za osvajanje prvog mjesta. Naravno da posao koji radi gospodin Miško i zajedno sa trenerom, stručnim stožerom i igračima, da je jako dobar i vidimo da je Rijeka igra jedan lijepi nogomet, atraktivan sa puno golova. Međutim, nisam siguran da mogu baš cijelu sezonu izdržati u tom ritmu i do zadnjeg kola biti kandidati za osvajanje prvaka. Osim s druge strane, sa Bjelicom je postao jedna momčad, jedan klub koji je onako malo u zapečku, ajmo reći, ali su stvorili jednu među sobom jednu nekakvu priču, atmosferu da su sami prepušteni sebi, da nemaju nekakvu veliku podršku, ni struktura u savezu, niti medija, niti ičeg. I na taj način Neno Bjelica pokušava motivirati, mobilizirati svoju ekipu i vidimo da mu to za sad jako dobro ide. Oni su u rezultatskom smislu jako uspješni, dosta su neugodni za bilo kojeg protivnika. Nemaju možda tih velikih klasnih igrača, imena kao što ima Dinamo ili Hajduk, ali su kao momčad izuzetno čvrsti i igraju onakav nogomet kakav Neno Bjelica voli i koji donosi dobre rezultate. Zašto onda Neno Bjelica ima tu jednu nervoznu crtu komentara koji apsolutno stoji, ako je istina, kažu navijači nas vrijeđaju? Klub nikad stabilniji. Da. Konkurentan. Tako je. Zašto je to? Što je to u Osijeku? Pa vjerovatno ljudi, možda, Osijek je dugi godina bio skroz dole. Ranjeni klub, rijetko se kada je događalo da su ovako visoko na tablici. Međutim, zadnje 3, 4, 5 sezona Osijek je tu ulaskom Mađara, oni su stekli jednu stabilnost i u financijskom smislu, organizacijskom, isto tako i rezultatskom. Uh-huh. Međutim, to više nije dovoljno. Ako ste vi stalno treći, četvrti, pa su mislim bili jedne godine i drugi, ali nisu bili u igri za naslov. Jednostavno, ljudi žele nešto više. Mislim da i u Osijeku ljudi nisu bili zadovoljni prelaznim rokom, jer ako vi vidite da Hajduk dovede Livaju, pa dovede Kalinića, pa dovede ovoga Fera, pa ne znam, sve ove reprezentativce koji su doveli, a Osijek ne dovede tako zvučne igrače, vjerujem da među navijačima, među simpatizerima Osijeka vlada jedno mišljenje da se klub jednostavno ne želi ili nije sposoban boriti sa tim Hajdukom. Žele biti ravnopravni u svakom segmentu sa Hajdukom i Dinamom i možda ih to vuče na jedno malo nezadovoljstvo. Uh-huh. Kažu, ne znam ko je rekao, je li Čiro legendarni kazao da ga Dambrauskas posjeća na njega, ili neko je rekao za dolazak tako litavskog, njegov put, znači litavski put, čovjek iz nenogometne zemlje, da je napravio tako nešto, možda sam pogriješio, ali što on radi dobro, je li radi dobro i bilo je komentiranje opet kuloarski da ima i u Hajduku
privatnih odlazaka na neke na putovanja, drugačijih tretmana, kažemo to tako. Kakav je Dambrauskas tebi? Je li on jednostavno onako dosta dobar psiholog? Jer ove igrače, Katića koji je negdje u Glasgowu, je tu, ali igrač Glasgowa, Fero koji sigurno... Preskačeš me, očekio sam da ćemo nastaviti malo osjeku, šalim se. Izvoli. Sam. Samo nastavi pa samo da završimo cijelinu. Htio bi nešto kazati oko tog Osijeka i oko tog nepoštivanja prosječnog nekakvog gledatelja sa strane. Dakle, vi ste imali Osijek prije nekoliko godina koji je bio pred gašenjem. Dakle, klub je ključ u bravu, doviđenja. Dakle, sudbina, ne znam... Suhopolja. Recimo, toliko nekakvih sportskih sustava. I onda ljudi dođu i dovedu investitore koji imaju i više nego dovoljno novca da to bude dugoročna priča. Dakle, očito tu nešto nekao je feler u našoj kulturi. Dakle, u kulturi i razumijevanju tih nekih poslovnih koncepata. Uh-huh. Dakle, mi bismo sve htjeli odmah sada. Razumijete, to je naš društveni problem. Dakle, nas ne zanimaju dugoročni projekti, nemamo tu kulturu razumijevanja šta znači stvarati, šta znači naporno raditi, šta znači održavati nekakav sustav. Okay. Čujem da su sad, izaslanstvo Osijeka je bilo u nekoj neformalnoj družini sa Orbanom, dakle, koji je čovjekom koji je iza cijele te priče i da je on jako zadovoljan i da je to koncept na koji čovjek ima, ne znam koliko, 5-6 klubova svojih, na koje želi naslanjati sve svoje akcije. Takve projekte. Uh-huh. Mislim da ne bismo smjeli ni u kojem slučaju biti nezahvalni. Jer toliko je malo kvalitetnih, dugoročnih projekata generalno u hrvatskom sportu. Uh-huh. Malo ih je. Em što je jako teško stvoriti rezultat, napraviti rezultat i rasti u kontinuitetu u tom sportskom smislu, tako je još teže rasti u kontinuitetu u financijskom smislu, u smislu održavanja nekakvog sustava. Ne smijemo biti nezahvalni. Dobro. Dakle, rezultat je ovdje u ovom trenutku, naravno, možda će vam zvučati tužno, ali rezultat je, nije folklor, ali je nekakav, rezultat će doći. Samo moramo malo više poštivati ovakve projekte, jer ih je u Hrvatskoj generalno, ne samo u sportu, vrlo malo. Ok, onda za kraj... Dobro, Dambrauskas, šta si htio? Dobro, samo kratko, kako njega vidiš? Dakle, radio sam s njim intervju prije 2 godine. Sjedili smo 2 sata kod njega u njegovom uredu. Čekaj, na litavskom si pričao ili? Da, na tečnom litavskom. Dobro. Sad primio sam malo ruskog. Dobro. Pričali smo 2 sata. I to je dojam? To je čovjek koji... jako puno čita, koji radi na sebi, koji razumije nogomet, koji imam dojam da od 0-24 sata radi na sebi. Dakle, čita sve što mu dođe pod ruku, razmišlja o nogometu, živi nogomet. Sad kad to čujem to, pa onda vidim kada Kalinić došao za praktički za male novce, nikakve Livaje ostao, jedno znači Hajduk je prvak, jel? Već sad, to... Ma, naravno da ne. Apsolutno, ako pitate Bjelicu ili Tomića, pogotovo Kopića, sigurno će reći niti blizu, Hajduk nije prvi. Sva ova 4 kluba, odnosno ekipe, zajedno sa njihovim trenerima imaju svoju viziju, imaju svoje planove, imaju svoje ambicije, imaju realnu podlogu da se nadaju najvišim nekakvim plasmanima, ali ipak moramo poštivati jednu stvar. Dinamo ima momčad, ima klub koji je dugo godina navikao biti u ovakvoj situaciji. Borba za prvo mjesto nosi određeni pritisak i na utakmicama i oko kluba i tu atmosferu od navijača. Dinamo zna igrati s tim i ima na kraju kraja, rekao sam, vrlo bitnu i značajnu prednost od 4 boda, čini mi se u ovom trenutku. 5 bodova ispred Hajduka sa utakmicom manje. Hajduk ima zaista jednu fenomenalnu situaciju u ovom trenutku. Lete na krilima svih ovih transfera i dobrih igara. Moramo priznati da igraju jako dobro u ovome trenutku. Osijek je stabilan, Nedo Bjelica iz prikrajka Vreba. Čeka svoju situaciju i zna da u nekakvim međusobnim utakmicama Osijek je uvijek nezgodan. A Rijeka zajedno sa Goranom Tomićem su neopterećeni.
mogu uvijek i svakom otkinuti koji bol. Pa ja se veselim, čovječe Boži, prvi utakmica koje dolaze. Pa da, morao bi, to, morao to biti sretni, je, tako? Je, to je najveći benefit zapravo, da je liga nikad konkurentnija, nikad neizvjesnija. Opet govorim u kontekstu onog što sam rekao za Osijek. Uh-huh. Pustimo ljude da u Hajduku, ako pričamo o Hajduku kao nekakvom revolucionarnom iskoraku, najrevolucionarnijim iskoraku u zadnjih 15-20 godina, pustimo ih da vidimo što su zamislili, dajmo im vremena. Ne bih htio da se ta energija negativna, bože, pozitivna energija, da se preko noći transformira u nešto negativno, jer za nas je sve fatalno. Dakle, mi svaki dan igramo fatalne utakmice, imamo fatalne sastanke, svaki dan je ono ili. Uh-huh. Nije točno, nije tako. Dakle, pustimo ljude da vidimo kakav koncept imaju na umu, koliko daleko mogu ići, jer ozbiljne stvari se ne događaju preko noći. Momčad se mora složiti, momčad moraš naviknuti na pritisak. Na pritisak. Uh-huh. Moraš paralelno razvijati, što je jako važno za mene. Meni kao nekakvom čovjeku koji na taj način razmišlja, da ne kažem navijaču Hajduka, važno je jasno. Važno je jako, jako važno okrenuti se stvaranju svojih igrača, jer financijske koncepte nećete moći održavati dugoročno na ovaj način što je Tomo rekao. Jasno. I možda da s tim završimo, jer upravo ta tema da je sad nastavimo dalje, već bi bilo ono, evo opet oni sad, pusti sad, kad je dobro krenulo. Da, Jakob Bušić mi dosta onako, čini mi se prema po nekim njegovim zadnjim medijskim istupima, djeluje opušteno. Dakle, kategorički kaže da nema da tu nema nikakvih financijskih dubioza. Da je to koncept koji je održiv dugoročno, ja bih volio da je. Da, ja bih volio to ćemo, to ćemo. Jer opet kažem, ovo je sjajna stvar za generalni imidž hrvatskog klubskog nogometa. Ma, apsolutno. I završit ću s tim. Uvijek samo se novinarski postavlja pitanje, ako jučer nisi imao za sendvič i Coca-Colu, kako danas imaš za jastoga, uvijek pa se postavlja pitanje otkud sad novci. To je ali, Bože moj. Pardon, može jastog s malo kruha i šta? Slažem se, ali opet jastog. Hvala ti, pa lijepa na dolasku Željkovu emisiju. Hvala tebi, malo prokomentirali Hajduka. Tomo, puno sportske sreće sa mladom reprezentacijom. Upravo o tome ovisi puno onoga što nas, nadam se, dobrog čeka kad je hrvatski nogomet u pitanju, ti mladi igrači. I hvala ti na dolasku emisiju. Hvala i vama na pozivu. Idemo dalje. Sljedeća tema opet će vas zaintrigirati. A kako bi drugačije sport nedjeljom radio nego košarkaški? Damir Mula Omerović, naš košarkaški izbornik, bit će s nama.